Razmišljao sam šta je tema još nismo odradili. Malo generalno o povijesti jelke. Kićenje jelke, znači dolazi ono naravno iz Amerike. Znači definitivno najbolja usluga pranja auta, vanjskog pranja auta je na INI. Pa pozdrav, dobrodošli u još jedan vlogmas. 19. po redu, ono sve brojimo još malo, još današnji, još 6 vlogmasa i približavamo se lagano kraju. Onak nevjerovatno, ono, da stvarno je došlo do to da će ja stvarno izdržati 25 vlogmasa odraditi. Da, ni ja sam sebi ne vjerujem, ali eto, ok. Došli smo tu u dvoranu Zrinjevac, danas ima neki turnir u rukometu, tako da idemo fotkat. Nego, do sad smo imali praktički svaki dan temu vlogmasa, pa tako ćemo imati danas, jer onak, razmišljao sam šta je tema još nismo odradili. Odradili smo božićne filmove, snimali smo božićnu glazbu, obilazio sam advent, kitili smo kuću, pričali smo o božićnoj hrani, a čak sam i išao jest slatki challenge. A danas pričamo o božićnom drvcu, tradiciji božićnog drvca, kako je nastalo, a prije što uopće krenemo pričati o tome, idemo fotkat rukometni turnir. Svi kitimo, svi okrašamo, a je znate onak podrijetlo same božićne jelke. I da li kitite umjetnu ili pravu. Iza mene se prodaju jelke, idemo malo baciti pogled, pa ću vam ja objasniti odakle uopće potječe i reći vam odakle potječe i malo o povijesti samog kićenja jelke. Malo generalno o povijesti jelke, znači jelka se kiti kako mi danas znamo. Tamo negdje početak 19. stoljeća, prve zabilježene su u Njemačkoj, nisu se baš kitile u ovom obliku, nego više je bilo kačili su se jabuke, suho voće i takve neke stvari kako bi obilježili prosperitet i napredak, bogatstvo tipa u sljedećoj godini, zbog to je razlog zašto smo kitili jelku. Ali najstarije povijest zabilježeno božićne jelke nisu u tom slučaju bile božićne, nego kao zimske jelke, tamo iz starog Rima i stare Grčke, gdje su jelka je predstavljala simbol dugovječnosti i takve neke stvari, pošto je zimzeleno drvo, pa su onda u tom smislu simbolizirali. Moderno kićenje jelke, znači dolazi naravno iz Amerike, a odakle će drugdje doći. Tamo sredinom 19. stoljeća Njemci kad su došli u Ameriku se počelo kititi jelka u današnjem smislu. Čak su kitili stare kao kokice su kačili na konac, ali staklene kugle i ostale stvari. Znači tamo negdje iz Amerike, sredina 19. stoljeća. Pazite sad, jučer smo pričali o božićnim pjesmama, tamo 19. stoljeća izgleda bilo plodno za Božić, ali naravno sve danas što poznamo, djed Božićnjak i takve neke stvari je došlo amerikanizacijom, dok originalno tamo iz podrijetlo Litve, Latvije, dolazi ta neka tradicija. Kršćanstvo kao kršćanstvo, naravno ima svoju tradiciju već godinama, ali samo kićenje jelke nije povezano direktno s kršćanstvom, nego samo amerikanizacijom. Jučer montiram vlog i skontao sam koliko je stvarno auto prljav. Morao sam ga dovesti na pranje jer nije više bilo smisla. Di god da ga dotakneš, naravno da je prljav. A di drugi najbolje dovesti auto nego na INI-nu automatsku provodicu. Preferirate više pravo božićno drvce ili umjetno božićno drvce? Malo pošto pričamo o povijesti samo božićnih drvca, pa tako u redu da pričamo i o umjetnom drvcu. Umjetno drvce je naravno nastalo u Americi, početak 20. stoljeća. Nije izgledalo tako kao današnje izgleda, trebalo je malo drugačije, bilo je drveno, imalo je onako svijeće, mogli ste vidjeti u starim filmovima, ali da, to su bila prva umjetna drvca i napravljeno je, ako se ne varam, u Pensilvaniji, prvo umjetno drvce. Pa koje preferirate više, pišite dolje u komentare, više volite pravo drvo ili umjetno drvce. Što mislite o trendu koji se pojavio zadnjih 1-2-3 godine? Drvce koji stoji na opačke. Da, stvarno drvce koji stoji na opačke, ako niste još upoznali za taj trend, odite pogledajte, definitivno drvce koji stoji sa plafona prema dole visi. Prvo je uvedeno kao
u trgovinama za prodaju da bi kupci došli bliže do samih ukrasa i mogli ih pogledati, ali se trend proširio do te mjere da su ljudi u kućama stvarno kačili drvca na kuću. Znači definitivno najbolja usluga pranja auta, vanjskog pranja auta je na INI. Ako iko gleda ovo od INE, tražite tamo sponzorstvo, treba mi sponzorstvo za pranje auta, a mi idemo dalje. I danas je zapaljena posljednja adventska svijeća, ili ti svijeća koja simbolizira ljubav, zapalio je naš gradonačelnik Ivan Radić. Mi ćemo završiti vlog ispred najveće jelke u gradu Osijeku, ispred centralne jelke, jer nema boljeg načina da se završi vlog koji pričamo o jelkama nego ispred same jelke. Nadam se da ste ukrasili Bor i da je predivan, a mi se vidimo u sljedećem vlogu sutra.